Dobrodošli u modul 4. Financijski menadžment u sportu. Danas krećemo na putovanje kako bismo istražili ključnu ulogu financijskog upravljanja u osiguravanju uspjeha i održivosti sportskih organizacija. Od strateškog proračuna do učinkovite raspodjele resursa, otkrićemo temeljna načela koja pokreću financijske odluke u dinamičnom svijetu sporta. Ovaj modul je kamen temeljac našeg tečaja, osmišljen kako bi vas osnažio znanjem i vještinama potrebnim za snalaženje u financijskoj okolini sportske industrije. Bilo da namjeravate unaprijediti svoju karijeru u sportskim financijama, financijskom planiranju ili jednostavno produbiti svoje razumijevanje financijskih strategija u sportu, na pravom ste mjestu. Započnimo ispitivanjem ključnih komponenti financijskog upravljanja u sportu. Istraživat ćemo teme kao što su proračun, upravljanje računovodstvom, sportsko sponzorstvo i financijske vještine. Kroz studije slučaja i interaktivne vježbe, dobit ćete praktične uvide u primjenu financijskih koncepata u stvarnim sportskim scenarijima. Do kraja ovog modula imat ćete solidno znanje o tome kako učinkovito kreirati i upravljati proračunima, maksimizirati tokove prihoda kroz strateška sponzorstva, snaći se u složenosti ugovora s igračima i osigurati financijsku transparentnost kroz robusne prakse izvještavanja. Očekujte da ćete izoštriti svoje analitičke vještine, poboljšati svoje sposobnosti donošenja odluka i naučiti koristiti praktične alate neophodne za financijski uspjeh u sportskom menadžmentu. Bilo da se radi o optimiziranju raspodjele proračuna ili upravljanju financijskim rizicima, bit ćete informirani za donošenje financijskih odluka koje pokreću organizacijski rast i konkurentnost. Jeste li spremni zaroniti u svijet financijskog upravljanja u sportu? Istražimo kako dobre financijske strategije mogu utrti put uspjehu u sportskoj industriji. Započnimo.